završim. Kako će omeni sud u mojom današnjem djelovanju za 5, 15, 50 godina, a oni, neki koji su tu imenovani u Bosni i Hercegovini, on razmišlja o kategorijama svoga mandata koji će trajati još 5 mjeseci, godinu dana i tako dalje, i sutra će i bankovnom ići, računu vjerojatno. Sutra će ići i biti zabrinut za neko drugo, za neko drugo područje. Prema tome, o tome se radi. Prema tome, ja cijenim njihov angažman svih koji su tu, koji tu dolaze i rade. Da pravo, baš svi ne primaju, ne gledajte ovako, ne primaju svi plaće 50, ne znam, nija i više tisuća maraka. Dakle, neki od njih dolaze ovdje iz Washingtona i tako da trebate znati da je Jim Steinberg, koji ovih dana odlazi iz administracije Hillary, Baracka Obame, zadnjih godinu dana boravio 8 puta ovdje. Mi to moramo cijeniti, ili gospodin Countryman i tako dalje. I sigurno nije primao plaću ovdje zbog tih svojih posjeta. Ali, da tako kažem, način i kategorije u kojim oni razmišljaju o Bosni i Hercegovini i rješenjima prilika u Bosni i Hercegovini se odnose kako će ona funkcionirati danas, rečimo. Jesu li u tom kontekstu, doktore Ljubiću, u Hrvati kolateralna šteta? Rješavanja problema s tri, jednadžbe s tri nepoznate, to je praktično nemoguće. Vidimo što se događa po svijetu. Kako razumjeti onaj referendum prije 10 godina u Kanadi kad je 1% odlučio da ta prebogata, mirna, socijalno riješena država ne bude cijela iz dva dijela. Quebec se zamalo nije odvojio. Pa evo, situaciju u Belgiji koja je bez vlade duže nego Bosna i Hercegovina, nekako se radi o bogatoj zemlji. Dakle, to su zemlje sa dva naroda. Je li se ovdje nešto rješava preko leđa najmalobrojnijeg naroda? Mogu se vrlo često čuti i takva razmišljenja. To je vrlo legitimno pitanje. Ja sam ga postavljao i ovih dana razgovarajući s najvišim predstavnicima međunarodne zajednice. Zapravo, da li je Hrvatima u Bosni i Hercegovini dodijeljena uloga kolateralne štete regionalnog proslagivanja kod raspada bivše Jugoslavije? Na način, evo, Hrvatska je postala cjelovita, Srbi su izgubili dio teritorija u Hrvatskoj, Srbija je izgubila Kosovo, Bošnjaci su jedina nacija na Balkanu koja nema nacionalnu državu i tako dalje, tako dalje. Međutim, naravno, nitko neće na to odgovoriti potvrdno i mislim, želim vjerovati da to nije tako, jer u tom slučaju bi bila Bosna i Hercegovina zapravo najveća kolateralna šteta od toga svega, jer Bosna i Hercegovina ne može opstati bez svoja tri konstitutivna naroda. Samo zato, dobra vjera nije dovoljno jak argument. Ja polazim iz jednog uvjerenja. S druge strane, to moje uvjerenje nije samo bazirano, da tako kažem, na onom što bih ja želio i čemu se ja nadam, već dolazi iz snage i ukorijenosti moga naroda ovdje u Bosni i Hercegovini i njegove spremnosti da se izbori za svoje pravo na Bosnu i Hercegovini. Doktore Ljubiću, u posljednje vrijeme bošnjački član predsjedništva, gospodin Izetbegović, rekao, pa šta hoće Hrvati, onako ih imalo u Bosni i Hercegovini. Kako vi kao političar doživljavate, a trebate i razgovarati sa njim, ali o konstituiranju vlasti? On je imao nekoliko, da tako kažem, vrlo nespretnih, ja bih rekao, zabrinjavajući nastupa. Od toga da je u jednoj emisiji rekao, dakle, evo, mi ćemo sigurno braniti zalagati se za prava Hrvata, slično kao za prava Bošnjaka u Sandžaku. Hrvatsu je konstitutivan narod, Bošnjaci u Sandžaku nisu. Pa s druge strane, Bošnjaci su stiješnjeni na 25% Bosne i Hercegovine, što znači trebalo bi se širiti. Prema tome, ja bih rekao, dakle, to su to njegove vrlo nespretne izjave i sigurno nije pokazao dovoljnu razinu mudrosti državničke kada je to izjavljivao i toliko o tome. Međutim, ovo što sam htio reći, dakle, bez obzira što je to pitanje koje ste vi postavili malo prije legitimno pitanje, ovdje je najopasnija stvar što ova je sada politika, ovaj projekat SDP-a i SDA, zapravo pokušava Bosnu i Hercegovinu podijeli na dva dijela, računajući da je onaj dio drugi zapravo nedodirljiv, jer se tako ponašaju prema Republici Srpskoj, a da ovdje se pokušava uspostaviti jedna dominacija jednog naroda, što naravno ne može proći bez posljedica za ukupne odnose u Bosni i Hercegovini. Prema tome, ono što ja smatram da i što je drugi problem, mnogi intelektualci, ja bih rekao, evo, imam slobodu da spomenem i gospodina Ivana Lovrenovića, su jedno vrijeme zastupali stajalište da se u Bosni i Hercegovini ravnopravnost naroda može realizirati kroz institucionalnu ravnopravnost. A vidite ovo sad što radi Zlatko Lagumdžija uz sekundiranje gospodina Tihića. On zapravo diskreditira
koncept institucionalne ravnopravnosti i zapravo legitimira koncepte koji ravnopravnost u Bosni i Hercegovini ne mogu zamisliti bez njenog teritorijalnog utemeljenja za svaki od tri konstitutivna naroda. Prema tome, to su sve stvari koje u ovom momentu, da se vratimo na početak i vaše prvo pitanje, da li je ovo najdublja kriza koju je Bosna i Hercegovina proživjela kod Dejtona, jest da, to je najdublja kriza. Zavisi u ovom momentu, zavisi od ponašanja svih na koji način ćemo mi iz nje izići. Doktor Ljubić, imamo još neki 5-6 minuta do konca emisije, pa vas molim vrlo kratko. Je li SDP zapravo stranka koja je izrasla na zdravim temeljima stranke koja zastupa socijalnu politiku? Već onda ste nedavno bili u Njemačkoj na razgovorima kod kancelarke Merkel. Vi ste spavali u nekom hotelu od 100 eura, čini mi se, noćenje. Navodno su neki drugi spavali u Ritz-Carltonu 600 eura. Pa da, gledajte, mislim, to govori samo o jednoj kamufliranoj politici SDP-a, kako je kamuflirana u ovom nacionalnom konceptu, dakle gdje pod građanskim zapravo podrazumijeva dominaciju, ne samo jednom narodu, već jedne partije zapravo. To samo govori o tome da oni se nisu daleko odmakli od one, da tako kažem, komunističke paradigme. Jer oni nisu naslijedili samo imovinu koju sad izdaju, by the way, sami sebi. Onu zgradu tamo gdje su sada oni formirali tu nelegalnu vladu, zapravo oni izdaju vladi federacije i naplaćuju za stranku. S druge strane, oni se nisu dakle odmakli ni od toga dijela, oni su dakle kamuflirani u tom socijalnom dijelu. Dakle, mi smo bili u isto vrijeme, dakle, svi ta SDP-a predvođena Zlatkom Gumđijom, Željkom Komšićem, njihovom pratnjom itd. spavala je u Carlton Ritz hotelu gdje je noćenje 600 eura, dakle, umirovljenici, to je 1200 maraka. To su 4 vaše mirovine za jednu noć, za jednu osobu. Ja sam spavao u vrlo pristojnom hotelu, odlično sam se osjećao za 100 eura. Prema tome, e sad, neka se procjeni ko je ovdje socijalan... A mogli ste se malo potruditi pa naći neki za 80, dobro šalim se. Ne, ovo sam dobio po popustu. Inače, hotel je malo skuplji, ali dobio sam po popustu. Što su to? Da mi se ovdje, da otvorimo karte. Dakle, nema ovdje kamufliranja. Što nas čeka sutra, doktore Ljubić? Evo, stvarno smo pri samom kraju emisije. Dakle, vlast koja je formirana i vi držite i partneri iz HDZ-a Bosne i Hercegovine nelegitimno. Ljudi rade svoj posao ili ono što misle svojim poslom, donose odluke. Hoće li ta vlast funkcionirati na prostoru cijele federacije? Kako uopće formirati vlast na razini države? Ima li izlaza iz ovog čorstoka koje smo zapravo? Jedini izlaz u ovom momentu je dakle da odluke Centralne izborne komisije postanu pravosnažne, da nakon što se ovaj tjedan i sljedeći završe izbor za Dom naroda, federacije, da se pristupi konstituiranju Doma naroda, izboru nove vlasti, legalne, po mogućnosti i legitimne, predstavljene legitimnih predstavnika, da se biraju delegati u Dom naroda države i da se pokuša onda razgovarati o formiranju državne vlasti. Ako se to ne desi, mi ulazimo još goru u krizu. S druge strane, imamo mi na terenu, županijama, još opasnijih stvari. Dakle, u Srednjoj Bosni čujem da je praktički dogovorena vlast bez jednog predstavnika Hrvata. U županiji gdje je 3600 Hrvata poginulo, gdje hrvatske firme i hrvatske općine izdvajaju 50% u budžet te županije, gdje, ne znam, nije u jednom Fisu Vitezu, gdje vlasni Hrvat radi 50% Bošnjaka. Dakle, tu se pokušavaju Hrvati izbaciti iz vlasti. Koja je to, da tako kažem, destruktivna politika za odnose u Bosni i Hercegovini? Dobro, evo da vidimo i rezultate glasovanja. Dakle, 87% gledatelja su se izjasnili kako je na djelu najveća politička kriza u Bosni i Hercegovini nakon potpisivanja Daytona, 13% misli drugačije. Da vidimo od koje je dobio broj dobitnika ove elektronske cigarete za odvikavanje od pušenja, bit će za koji trenutak ispisan na ekranima. Evo, čestitamo, zvaćemo vas i dogovorit ćemo se kako preuzeti nagradu. Dakle, dar tvrtke Orbiter, a slijedi i dar Hypo banke, to je potrošačka kartica s ulogom od 100 maraka, konvertibilnih. Evo, to je broj dobitnika. Čestitamo i vama, zvaće vas iz marketing službe ove banke. Gospodin Ljubić, minuta do kraja, samo kratko. Pa ako ništa nismo koristili ovim današnjim razgovorom, ja pozivam bar one koji puše da prestanu pušiti. Ja sam prestao pušiti prije neke 2,5 godine i to u periodu najvećeg stresa za mene. Znači, pored
pomagala koja sigurno medicinski, jaka volja je najvažnija. Prema tome, prestanite pušiti. Ne znam li je ambijent u kojem živimo baš naklonjen onima koji žele prestati pušiti, puno stresa, ali evo, neka proba i postoje neka pomagala. U svakom slučaju, moj večerašnji gost, cijenjeni gledatelji, je bio čovjek kojim je ponuđeno prije nekoliko mjeseci puno toga. Odbio je i mislim da, recimo, niste htjeli postati doktor Ante Ljubić. Odlučili ste ostati čovjek sa svojim imenom i prezimenom. Hvala vam lijepo. Hvala vama, cijenjeni gledatelji, što ste ovih 50 minuta proveli uz emisiju Dobar loš zao. Za tjedan dana u isto vrijeme, novi gost. Do tada živjeli, laku noć, svako dobro. We'll be right back.